Gradnja Pelješkog mosta od iznimnog je značaja za lokalno stanovništvo. Političko Sarajevo, ako želi pomoći Neumu i Bosni i Hercegovini, moglo je to učiniti već odavno. Gradnjom magistralnih cesta preko Stoca i Svitave Neum je već mogao biti povezan s ostatkom države. Priča oko Pelješkog mosta je završena. Dakle, s potpisom ugovora od strane Republike Hrvatske sa izvođačem, ta priča prelazi u fazu realizacije. Ove sarajevske pod navodnicima bukadžije, jedino što mogu govoriti jeste mogu galamiti, ali stvar je tu gotova. Oni apsolutno nemaju nikakvog temelja za svoju priču, apsolutno nemaju nikakvih pravnih aspekata koji bi stali, išli u prilog njihovoj priči. Ta cesta koja je povezuje Neum sa ostatkom dijela države je izgrađena za vrijeme Austro-Ugarske. Dakle, neka, ako im je stalo, neka naprave cestu da ti ljudi budu prometno povezani sa ostatkom zemlje, neka se okanu ovih predizbornih manifetluka. Predsjednik HSS-a Mario Karamatić ističe da bošnjačke stranke moraju shvatiti da nisu same u ovoj državi, te da se jedino konsenzusom svih legitimnih predstavnika može nastupati u ime Bosne i Hercegovine. Očito ta bošnjačka politika još uvijek nije svjesna da oni u Bosni i Hercegovini ne mogu sami uraditi ništa bez dogovora s druga dva naroda i da ovo nije ekskluzivno njihova zemlja. I očekujem i ta njihova inicijativa oko Pelješkog mosta, da će on sad nešto kao zaustaviti gradnju, da će proći kao i pripajanje Sutorine Bosni i Hercegovini i revizija tužbe protiv Srbije i svašta još nešto što su oni lupali. Pelješki most će biti napravljen, rasteretit će u prvom redu Neum, tako će pomoći i Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Naravno, ja apsolutno podržavam gradnju Pelješkog mosta, a to što su bošnjačke stranke, narodski rečeno, se propjele na zadnje noge, moj im je savjet da popiju koji apaurin, da se malo smire, popiju kavu, udahnu, duboko razmisle i bit će sve u redu. O samoj gradnji Pelješkog mosta jučer se oglasio i hrvatski član predsjedništva dr. Dragan Čović. Čestitao je premijeru Hrvatske Andreju Plenkoviću na potpisivanju ugovora o početku radova, te je ovaj projekat nazvao strateškim ciljem za Neum i razvoj njegovog turističkog potencijala. Sve ono što nije stav Bosne i Hercegovine, institucije predsjedništva, ja mislim da treba ograditi se od takvih razmišljanja. Ako gospodin Zvizdić izlazi u ime vijeća ministara, on to mora biti stajalište vijeća ministara, ne gospodina Zvizdića. Tako da s te strane ja sam i čestitao, ali kao predsjednik stranke gospodinu Plenkoviću, da je Hrvatska konačno napravila jedan iskorak koji uveliko pomaže Bosni i Hercegovini, šta god ko o tome govorio, jer ćemo mi za 2 ili 3 godine imati nesmetan prolazak kroz Neum bez bilo kakvih opterećenja. Za to vrijeme ćemo završiti cestu Stolac Neum, tako da se Neum potpuno otvoriti i doći do jedne razine one turističke destinacije kakva nam treba. Pelješki most bit će dug 2,4 km, visok 55 metara, imaće 4 prometna traka, a gradnja će trajati 36 mjeseci. Ukupna vrijednost ovoga projekta iznosit će 526 miliona eura, od čega 85% sredstava sufinancira Europska unija. Svi radovi trebali bi biti završeni do 2022. godine, pa bi stanovnici juga Hrvatske uskoro mogli nesmetano putovati bez većih zastoja.